Također, sinoć bio rekao na to pitanje, se odgovorio. Ja neću ulaziti u razlog zbog čega je to glavni državni odvjetnik rekao. Pretpostavljam da on to govori sa razine svoje profesije s kojom se bavi. I ja ću samo reći da je Hrvatska među prvih 18 zemalja Europske unije potpisala sporazum sa europskim istražiteljima, to je da istražitelji budu nadležni provedbi kontrole trošenja europskog novca. I mi smo sada 21 od 22 zemalja Europske unije koja to ima. S pravom potpuno Europska komisija provjerava i sa svojim tijelima provjerava kako se troši njihov novac. Ja to ne vidim ništa sporno.